James Allen, 27. kolovoza. Težiš li spoznaji i ostvarenju istine? Tad moraš biti spreman na žrtvovanje i odricanje do krajnjih granica, jer istinu možeš ugledati i spoznati u njezinoj punoj slavi tek kad u tebi nestane i posljednjeg traga sepstva. Onima koji žele postati njegovim učenicima, vječni je Krist objavio: neka se svakodnevno odriču sebe. Jesi li voljan odreći se sebe, odustati od svojih požuda i predrasuda, od svojih mišljenja? Ako jesi, možeš stupiti na tijesni put istine i pronaći onaj mir koji je nedostupan svijetu. Apsolutno odricanje, potpuno otrgnuće sebe, savršeno je stanje istine. A sve su religije i filozofije tek razna pomoćna sredstva za ovo vrhunsko ostvarenje. Kad pustiš sepstvo da umre, preporodit ćeš se u istini. Svaki je svetac, spasitelj čovječanstva.